Sylvester Ennio Stallone jedan je od najpoznatijih hollywoodskih zvijezda. U proteklih 5 decenija Stallone je glumio u mnogim poznatim filmama, poput filmova Rambo i Rocky. Međutim, iza izuzetnog uspjeha krije se trnovit put. Priča o tome kako je dostigao uspjeh je zasigurno jedna od najtužnijih hollywoodskih priča. Sylvester Stallone je bio beskućnik, spavao je na ulicama, čak je u jednom trenutku prodao nakit svoje suprije kako bi se prehranio. Bio je toliko siromašan da je prodao svog vjernog pratioca, psa, za samo $25, s obzirom da nije imao dovoljno sredstava da mu kupuje hranu. Ipak, nije se predao. Gledajući boks meč Muhameda Alija i Chucka Wepnera, došao je na ideju da napiše scenario. Scenario za film Rocky napisao za samo 3 dana. Film je dostigao nevjerovatan uspjeh, a ostalo je istorija. Pogledajte neke od najzanimljivijih izreka jednog od najvećih glumaca. Niko, ni ti ni ja ne možemo da udarimo tako jako kao što to može život. Ali nije stvar u tome koliko jako umiješ da udariš. Stvar je u tome koliko udaraca možeš da podneseš, a da ipak nastaviš dalje. Bar jednom u životu, u tom jednom smrtnom trenutku, čovjek mora da zgrabi bezbrižnost, ako to ne učini kao da nije ni živio. Ako se osvrnete i razmislite o svom životu, tvrdite da ćete se plakati zbog 80% svojih postupaka, ali život se sastoji od grešaka. Zapamtite, umije vaš naći mišić, snažne ruke pomijeraju stijene, ali snažne riječi pomijeraju planine. Svaki put kada nisam uspio, ljudi bi počeli da mi broje do 10, ali sam uvijek uspijevao da se vratim. Nisam najbogatiji, najpametniji ni najtalentovaniji čovjek na svijetu, ali uspijevam zato što nastavljam. Kada me odbiju, umjesto da se povučem, ja na to gledam kao da mi neko svira trubu u uho, kako bi me probudio i naveo da nastavim. Kada misliš da ne možeš, još jedan pokušaj će biti upravo onaj koji će promijeniti nešto. Vjerujem da postoji neka unutrašnja moć koja nas čini pobjednicima ili gubitnicima. Pobjednici su oni koji zaista slušaju svoje srce. Uspjeh je u suštini kulminacija neuspjeha. Onako kako razmišljaš, takav ćeš i postati.